Dobar vam dan. 18 je sati i počinje dnevnik N1 televizije. Ja sam Mila Moralić. Ovo je Vijest dana. Vojno-sigurnosno obavještajna agencija do daljnjeg u hladnom pogonu. Suglasja nema. Plenković potpisao prijedlog o imenovanju ravnatelja. Milanović i dalje inzistira na paketu. Nastavlja se kriza u upravljanju institucijama. Obojica predsjednika na obilježavanje Oluje dolaze u Knin gdje se uživo uključujemo. A evo što još donosimo u dnevniku. U Otočcu i Doljanima odana počast hrvatskim i srpskim žrtvama. SNV održao središnju komemoraciju za stradanje srpskih civila za vrijeme i nakon Oluje. Niko nije smio poginuti. Trebalo je učiniti sve da ne dođe do rata. Trgovački lanci ne smanjuju apetite. Cijene hrane i dalje nezaustavljivo rastu. Je li bojkot jedino rješenje? Vlada tvrdi, učinili smo maksimum. 20-30% nam je košarica skuplja nego što je bila prošla godina u ovo vrijeme. Katastrofa. Sve što je bilo jedna kuna je jedan eur sada. Što se događa u Splitu s gradskom imovinom? Zašto se gradonačelnik uz teške riječi riješio gradske pročelnice? Gošća dnevnika Maja Đerek. Izdano posebno upozorenje. Od petka se očekuje veliko nevrijeme, prijete poplave. Bude li trebalo, sustav za uzbunjivanje bit će spreman, tvrde odgovorni. Nastavlja se kriza oko upravljanja vojno-sigurnosno-obavještajnom agencijom, samo jednom od institucija koja je obezglavljena zbog loših odnosa predsjednika i premijera. Plenković je danas potpisao prijedlog za imenovanje ravnatelja. Milanović, prema posljednjoj informaciji, i dalje inzistira na paketu. Što dalje? Iva Puljić-Šego. Premijer Plenković potpisao je prijedlog kandidata za novog ravnatelja Vojno-sigurnosno-obavještajne agencije. Najnoviji je to potez vlade kojim očito žele pritisnuti predsjednika da i on supotpiše prijedlog bez inzistiranja da se prethodno riješe sva imenovanja drugih vojnih dužnosti. S obzirom na to da 10. kolovoza ove godine ističe odluka o privremenom ovlaštenju brigadiru Anti Kujundžiću za koordinaciju poslova u Vojno-sigurnosno-obavještajnoj agenciji, predsjednik vlade Andrej Plenković danas je potpisao prijedlog kandidata za ravnatelja i uputio ga predsjedniku Republike na supotpis. Prijedlog je upućen predsjedniku Republike nakon što je u jučerašnjem priopćenju iz njegovog ureda potvrđeno da je kandidat za ravnatelja usuglašen. Stoga ne vidimo nikakve prepreke za imenovanje ravnatelja koji će imati mandat i sve propisane ovlasti, što je jedini način kako osigurati punu funkcionalnost agencije. U uredu predsjednika danas kažu da su jučer sve rekli, a njihov je stav da imenovanju novog ravnatelja vojne tajne službe moraju prethoditi ostala vojna imenovanja. Predsjednik dakle inzistira na paketu imenovanja. Vlada to naziva ucjenom. Za završetak procedure imenovanja još se čeka samo provođenje interne procedure u MORH-u vezane uz dva imenovanja, a za koju ministar obrane tvrdi kako je mora provesti. Predsjednik Republike potpisat će usuglašene prijedloge imenovanja čim ministar obrane završi internu proceduru na kojoj sam inzistira. Predsjednik Republike očekuje da će ministar obrane provesti spomenutu proceduru u najkraćem mogućem roku, a najkasnije do 10. kolovoza 2023. kako se ne bi morala produljivati odluka o davanju ovlasti za koordinaciju poslova iz djelokruga SOA-e, te kako bi mogao imenovati nove čelnike na upražnjena i nepopunjena zapovjedna mjesta. Iz Ministarstva obrane jučer su pak Milanoviću otpisali da imenovanje novog ravnatelja vojne tajne službe ne može biti uvjetovano imenovanjima na ostale dužnosti u Hrvatskoj vojsci. Šef saborskog odbora za obranu kaže da je vladina teza o predsjednikovim ucjenama tanka. Malo mi smiješno zvuči objašnjenje vlade da ih predsjednik ucjenjuje time što želi sustav napraviti funkcionalnim. Dakle, popuniti te kadrovske praznine, meni to djeluje malo kao šuplje. Ne razumijem u kom smjeru idu. Kao sad ćemo imenovati samo ravnatelja SOA-e, pa ćemo onda šta? Pa dajmo to riješimo sve odjednom, meni bi to bilo logički. HDZ-ov koalicijski partner Milorad Pupovac žali što se cijela situacija komplicira. Šteta je što se to komplicira nakon što je dobro krenulo konačno. I nadam se da će u skladu sa ovlastima ustavnim koje ima predsjednik Republike i koje ima vlada, biti postignut dogovor i da se to neće razvlačiti.
i da će nakon toga, ako je moguće, biti zaustavljena sporenja oko te vrste imenovanja. Mandat privremenom šefu VSO-a istječe 10. kolovoza. Ne bude li dogovora, morat će se produljiti privremeni mandat. Iva Puljičego, N1 Zagreb. Obojica predsjednika, Plenković i Milanović, stižu u Knin na proslavu obljetnice Oluje. U Kninu je već Ranko Stojanac. Ranko, što više problema zadaje protokolu proslave obljetnice? Kako smjestiti dvojicu posvađanih državnika ili loše vrijeme koje se najavlja? Pa evo, razgovarajući sa ljudima koji znaju o čemu se radi, reći će ipak loše vrijeme. Jer ova dvojica će se barem praviti pristojni. Pa jel tako, reći će na Mario Čačić, gradonačelnik Knina, jel očekujete da će biti nekih cena između gospodina Milanovića i Plenkovića? Pa iskreno, svake godine me pitaju hoće li biti sukoba tih. Ja kažem, sigurno neće. Evo, do sad ovdje nije fokus na predsjedniku jednom, drugom, ni trećem, jel, nego je fokus na proslavi najznačajnijeg praznika u Hrvatskoj. To je Dan pobjede domovinske zahvalnosti i Dan hrvatskih branitelja i ne bi bilo primjereno da tu nekakvih... Pa da, znaju se oni ponašati u društvu. U krajnjoj liniji sjedit će vjerojatno jedan blizu drugog. Da, tako i ja očekujem. Da. Ali vrijeme je stvarno ozbiljan problem i zato su se već neke stvari prebacile. Tako, inicijalno je bilo predviđeno da se središnji događaj odigra na nogometnom igralištu od nogometnog kluba Dinara. Međutim, očekuje se velika kiša u to vrijeme, pa evo upravo ovdje gdje se mi sad nalazimo na trgu Ante Starčevića, ovdje na središnjem gradskom trgu, se očekuje, će se izgraditi, a već se vidi da su počeli radovi, jedan veliki šator u kojem će se odvijati taj središnji događaj. Nadamo se da će tijekom dana popustiti kiša, tako da navečer opet na ovom istom trgu imamo koncert, da će se do tad smiriti vrijeme pa će se moći taj koncert održati kako treba. Da, ali tijekom dana je stiglo iz MORH-a i priopćenje o Milanovićevom prijemu, koji opet neće biti na tvrđavi. Tako je, taj prijem je bio predviđen, prijem ratnih generala je bio predviđen u petak na večer, znači 4. u večernjim satima. Isto se očekuje ne vrijeme, već početak samog ovog vremena koji će se dalje razvijati tijekom subote. Pa zbog toga je odlučeno da se i taj događaj održi u Domu Hrvatske vojske, opet ovdje u neposrednoj blizini ovoga središnjeg gradskog trga. Knin je ovih dana i u subotu, koja lijepo pada blagdan na subotu, središte barem Dalmacije cijele što se tiče onih koji se sjećaju ove akcije i pobjede 5.8. Hoće li kiša ohladiti mnoge? Pa ja bih rekao da je Knin središte cijele Hrvatske, pa i šire od Hrvatske, jer ljudi koji poštuju ovaj blagdan, ovaj praznik, će doći ovdje iz cijelog, praktično iz cijele Europe, kao i svake godine. Očekujemo nekoliko desetaka tisuća ljudi. Sad možda zbog ovog vremena, zbog najavljenih loših vremenskih prilika, ipak ne bude onako kako smo inicijalno bili predviđali. Ali evo, Knin postaje, mi kažemo, centar svijeta u to vrijeme. I evo, mi se veselimo da se ovaj praznik i dalje održava ovdje u Kninu i da grad Knin bude mjesto središnjeg obilježavanja ovoga trostrukog praznika i evo, veselimo se da to sve lijepo provedemo ovdje. Kad kažete lijepo, možda će kiša ohladiti one usijane glave koje uvijek naprave ovdje nevolju i neprimjereno, poput Skeje i onih crnokošuljaša. Pa istina, zna biti ponekad nekakvih tih incidenata, ali zato i postoje službe ovdje koje će to sankcionirati na adekvatan način, sukladno zakonu. Mi ne volimo nekako fokus stavljati na te događaje, takve događaje ovdje, nego zaista primjereno slaviti i obilježavati ovaj praznik. Da, primjereno, iako se naglašavalo puno puta, Srbi na jedan način gledaju ovo, Hrvati na ovo, drugi, naravno. Za Srbe je ovo velika tragedija, pogrom, protjeravanje, za Hrvate velika pobjeda, oslobođenje zemlje. I onda pitanje koje vam sigurno 100 puta postavljaju, Knin danas u onih 364 dana. Da. Ja se ne bi složio, sama operacija Oluja nije bilo oslobađanje od Srba, nego od jedne ideologije. Naravno, nisam ni mislio. Loše ideologije koja je, i nakon operacije Oluja je pao kamen sa srca i mnogim Srbima koji dan danas ovdje žive u Kninu i koji vole Republiku Hrvatsku kao svoju domovinu. Zato ne bih gledao da je to, da svi Srbi gledaju na ovaj praznik kao na nešto loše.
nego jednostavno evo, gleda barem službena državna politika Republike Srbije, Republike Srpske u Bosni. Kako će Kninjani Srbi biti taj dan? Kako se oni osjećaju? Pa sigurno nije njima jednostavno. To je jedna operacija koja je, mnogi od njih su ovdaleni iz Knina nakon te operacije ili u samoj toj operaciji morali napustiti svoje domove. Jedan dio njih se i vratio ovdje i žive dalje kao lojalni građani Republike Hrvatske. Koliko ima sada uopće stanovnika u Kninu? Koliko se uopće vratilo ljudi i Hrvata i Srba? Pa trenutno po popisu imamo 11.655 stanovnika ovdje u Kninu. Za razliku od prije 10 godina kad smo imali 15.407, to je nekih četvrtina manje sad nego što je bilo prije 10 godina. Srećom primijetili smo da se odljev stanovništva zaustavio još 2020. godine, tako da sad stagniramo ili malo rastemo. Ali siromašan kraj u svakom smislu? Pa nije bogat, to je činjenica, iako smo bogati potencijalima i upravo zbog toga radimo puno ovih razvojnih projekata s kojima nastojimo promijeniti sliku grada Knina. Mislim da u tome uspijevamo i sad bilježimo neke vrlo značajne pokazatelje koje smo priželjkivali. Evo i župan je praktički na vašem tragu, vi ste mu bili županu Jeliću dugogodišnji zamjenik. Kako cijela županija uopće živi po vama, ne računajući Šibenik naravno? Pa evo, mi kao županija smo jedna od najjačih industrijski najjačih županija u državi. Ima dosta gospodarskih subjekata, vrlo značajnih, gdje se zapošljava lokalno stanovništvo. Mislim da ne stojimo loše, turizam je sve jači i jači, tako da evo mislim da naša županija i nije u tako lošem stanju kao što su neke druge po Hrvatskoj. I ništa, očekujemo lijepo vrijeme sutra, preksutra, lijepo koliko može biti lijepo, ali će barem ljudi biti sretni. Mnogima je ovo bio dan kad su se vratili u svoje kuće. Tako je, da, istina. Veselimo se samom prazniku, to je najveći praznik. Mi smatramo i veselimo se da se on održava kao središnja svečanost upravo ovdje u Kninu i da nam dođu svi koji žele dostojanstveno i primjereno proslaviti ovaj praznik. Hvala lijepo, i da budu pristojni i dostojanstveni i Milanović i Plenković. Također, evo, to je bio poziv i njima, malukavi su oni iskušni briselski lisci koji će se sigurno primjereno ponašati za javnost. Da li će se šaputati nešto na uho, ne znamo. Ono što je sigurno, dakle, za ovo loše vrijeme smanjit će se vjerojatno broj ljudi ovdje. Popustit će i ova velika sparina i vrućina. 34 stupnja su bila do prije nekoliko trenutaka, pa se kažu i za možda 10 stupnjeva, no to sigurno neće odvratiti Kninjane i brojne namjernike da dođu ovdje 5.8. na veliki hrvatski praznik, Dan domovinske zahvalnosti, Dan hrvatskih branitelja, Dan pobjede. Još ima 3-4 naslova bi mogao reći. Mila. Hvala ti Ranko na svim ovim informacijama. Tebi i gostu, Ranko Stranac, javio se iz Knina. A velik doprinos u Oluji i u Domovinskom ratu dali su i mnogobrojni liječnici i medicinske sestre, drugo osoblje, koji su pomagali u spašavanju ranjenih vojnika i civila. Neki od njih za N1 prisjetili su se trenutak od prije 28 godina kada je počela operacija koja je dovela do kraja rata u Hrvatskoj. Gore smo imali struju na agregate, ali smo si hranu, s obzirom da je tada bilo snijega, zatrpavali u snijeg kada bi dobili nekakvo svježe meso ili nešto. Imala je samo 19 godina kada je kao medicinska sestra instrumentarka tijekom Domovinskog rata 94. godine nekoliko dana provela na Velebitu. Godinu dana kasnije, za vrijeme operacije Oluja, borila se za živote ranjenika u Sisačkoj općoj bolnici. Mene su 5.8. ujutro u 5 sati probudili, zapravo policija je došla po mene doma i rekli su mi: uzmite osnovne stvari i vozimo vas u bolnicu. Prije nego što su oni došli, ja sam čula tutnjavinu, čula sam da se nešto događa, eksplozije, ono, rat je trajao od 91. Jutro bilo je strašno to slušati i prvo sam mislila da grmi. No međutim, kad su mi pokucali na vrata i rekli da me voze u bolnicu, onda su nam objasnili šta se događa.
Uzela sam si ono najosnovnije i kad su me tu dovezli, 4 dana nisam išla kući. Kući nije išao niti kirurg Davorin Stojaković, tada specijalizant u Sisačkoj bolnici. Nije im bilo lako jer je prvih dana Oluje kod Petrinje bilo mnogo poginulih i ranjenih hrvatskih vojnika. Ekipe su bile, kažem, u punom sastavu, dočekivali smo te naše ranjenike. Moram reći da prvi dan bilo nešto manje ranjenika nego drugi dan. Drugi dan je bilo puno više ranjenika, s tim da su se jasno odmah ti pacijenti trijažirali, zbrinjavali. Čak po predviđanjima koliko će biti ranjenih, imali smo otvorene kanale prema zagrebačkim ustanovama. O stresu nisu imali vremena razmišljati. Morali smo obaviti svoj posao najbolje što možemo, najbolje što znamo. Hrpa ljudi je stizala, ranjenih civila, vojnika. A mi smo bili jedna obitelj koja je zaista međusobno jedni drugima pokretom oka, ruke, znali smo ko će šta napraviti. Nije ti trebao niko ništa reći, nadovezivali smo se svi zajedno, i sestre i liječnici, da napravimo posao najbolje što možemo. S jednakim entuzijazmom ranjenima je pomagao kirurg kliničke bolnice Dubrava Toni Kolak na bosansko-hercegovačkom ratištu, gdje se uoči Oluje izvelo više uzastopnih operacija. Bio sam sretan kad su počele te napadne akcije, odnosno oslobođenje Knina, iz razloga što se vidio prvi znak da rat mora stati, da ćemo pobijediti, a druga stvar koja mi je bila jako važna je bio da je Bihačka enklava bila deblokirana i to me u to vrijeme činilo vrlo, vrlo sretno. Vojnom redarstvenom operacijom oslobođen je cijeli okupirani teritorij Hrvatske, osim istočne Slavonije. Svi sugovornici ponosni su na svoje sudjelovanje u Domovinskom ratu. Bila im je to dužnost, kažu. Iskustvo koje pamte i danas. Ratna kirurgija je relativno jednostavna i jednosegmentalna. Boravak predugo u ratu na neki način u stručnom smislu je zaostajanje, ali to se poslije sve nadoknadilo i na kraju krajeva koristim jedno iskustvo u upravljanju ljudskim resursima i dobivanje na samouvjerenosti što je u liječenju poprilično važno. Svi smo tad bili pod adrenalinom i ne mogu reći da je nešto bilo najteže, čak mislim da je bilo lakše zaraditi jer su svi bili voljni pomoć. Od svog poziva nisu odustali i u miru obavljaju svoj posao jednako odgovorno i pomažu pacijentima. Matea Klišanin, N1 Zagreb. Uoči obljetnice Oluje, Srpsko narodno vijeće organiziralo je komemoraciju za srpske civile koji su ubijeni u Doljanima, nedaleko od Otočica. Prije Doljana, Milorad Pupovac odao je počasti hrvatskim žrtvama kod spomenika hrvatskim braniteljima u centru grada. Predstavnika vlasti ove godine nije bilo, Anja Šimpraga nije došla u ime vlade, nego u svoje osobno. 28 godina nakon Oluje posljedice rata u Doljanima još su vidljive. Rijetke su kuće obnovljene. Djevojčica koja je u koloni 95. godine s obitelji napustila Hrvatsku, danas kao potpredsjednica sjedi u vladi Republike Hrvatske. Ali u Doljane, gdje je ubijeno 10 srpskih civila u ljeto te godine, nije došla kao potpredsjednica vlade. No Šimpraga snažno vjeruje u pomirenje. Kad sam se vratila 99. Bila sam jedina Srpkinja u razredu 28 ili 29 učenika u 6. razredu osnovne škole u Kninu i nije se toliko pričalo. Osjećalo se, znalo bi se nekad da vas neko pogodi i praćkom, kamenčićem zato što ste Srpkinja. Događalo se svašta, ali nekako sve to prevaziđete i znate da je pravi put ispred vas i da morate vjerovati da nikom nije u određenim trenucima bilo jednostavno ni lako. Prisjetila se trenutka kada je njezina obitelj odlučila otići iz Knina. Kako smo išli prvo preko jednog brda do bakine kuće, onda sam svoje klompe i sve te svoje stvari koje su bile teže, morala sam ih odložiti i ostaviti u šumici, u brdu. Ali najvažnije, opet ponavljam, kad se vratite, kad živite ovdje svi zajedno i vjerujete da se može završiti sve onako kako normalni ljudi zapravo žele. Za neke druge odlazak nije bio opcija. Mirjanina obitelj ratne godine provela je u Doljanima i u obližnjem Brinju te Gospiću. Nije baš bilo svejedno. Nas je 5 ostalo, nije to baš bilo. Ko je sve bio u vašoj kući?
moji roditelji, brat i baka. Emotivan govor u čast svirepo ubijenih srpskih civila u Doljanima održao je SDSS-ov saborski zastupnik, ali upozorio i da zločinci nisu kažnjeni. Najmanje je 10 civila ubijeno. Nekima grob ne znamo, neke od njih vodimo kao nestale. Nakon skoro 30 godina za zločin u Doljanima nema optužnice. Nema kaznene prijave, nema istrage. Samo je ova njema lipa svjedok, kad bi lipa samo mogla govoriti. Ali to što lipa ne govori, što državni aparat ne vodi postupak da pronađe krivca, što nema osude, što nema ni spomenika ili makar ploče za stradale, ne znači da ovaj zločin ovdje smije biti prekriven zaboravom. Okupljeni su položili cvijeće za žrtve zločina pod stogodišnjom lipom. A Milorad Pupovac, predsjednik SDSS-a, prije dolaska u Doljane odao je počast poginulim hrvatskim braniteljima i civilima u spomen parku u centru Otočca. Niko nije smio poginuti. Trebalo je učiniti sve da ne dođe do rata. Kad se već dogodilo da su ljudi stradali, bilo vojnici, bilo civili, treba ih se sjećati i treba stvoriti takvo sjećanje da se oko toga, oko žrtava, ne sukobljavamo. A na pitanje hoće li u Knin ove godine ići predstavnici SDSS-a, kao i u Prijedor, gdje komemoraciju za žrtve Oluje organiziraju Vučić, Dodik i Porfirije, Pupovac nije dao odgovor. Ili idete u Prijedor? To za nas nije najvažnije pitanje. Za nas je najvažnije pitanje ovo što danas radimo. A idete li u Knin? Ove godine počast srpskim žrtvama u Doljanima odao i gradonačelnik Otočca, a predstavnika vlasti nije bilo jer je Anja Šimpraga došla kao građanka, članica SDSS-a, a ne u ime vlade. Ivana Tomić, N1, Otočac. Zašto je splitski gradonačelnik Ivica Puljak odlučio suspendirati pročelnicu Maju Đerek? Tema je to koja je proteklih dana pobudila zanimanje javnosti. Napad na instituciju gradonačelnika, tako je Puljak opisao poteze svoje dojučerašnje pročelnice. Maja Đerek, gošća je Dnevnika N1 televizije. Gospođa Đerek, dobro vam večer. I odmah pitanje, kada je i zašto došlo do točke pucanja u vašem odnosu s gradonačelnikom Splita? Pa evo, ja bih rekla da su odnosi bili zategnuti već duže vrijeme. Sve počelo još u ožujku kad sam ja upozorila da određene stvari u Banovini, odnosno u gradskoj upravi, ne funkcioniraju. Upozorila sam to u mailu, upozorila sam da određeni ljudi ne rade svoj posao, da je bilo i nezakonitih postupanja i nakon toga se dogodio ovaj sastanak sa PR-om centra gdje mi je jednostavno rečeno dakle da s tim se ne smije ići vani, da će se mene označiti kao osobu s kojom nitko ne može surađivati, da će me se diskreditirati i razne druge indicije. Nakon toga ja nisam htjela odustati, htjela sam raditi svoj posao, između ostalog, dakle, došla sam da stručno radim svoj posao, htjela sam da se vide rezultati moga rada. U tome sam i uspjela i nakon 7 mjeseci su vidljivi rezultati, vidljivi su pomaci u upravljanju državnom imovinom, gradskom imovinom u Splitu. Ali evo, mislim da je osnovni problem bio taj što su oni jednostavno mislili da će ja njima biti nekakav PR lutka. Ja sam od početka tražila i takav je bio dogovor da radim stručno, da radim bez upliva politike. Borila sam se za to i evo, nakon toga stvarno sam po cijele dane sam radila, ulazila sam u svaki predmet, predlagala sam najbolja rješenja koja sam smatrala da su takva i evo, dakle, onda se dogodio taj muštromo, dakle, ta peškarija gdje u principu nisu imali stav kao ja da se treba ići na javni natječaj. Ja sam inzistirala na tome, rekla sam da je to protuzakonito i da je to u principu pogodovanje ukoliko ne postupimo zakonito. Nakon toga je krenulo, dakle, petljanje gospodina Ivoševića, izdjeravanje na mene. Dakle, evo, od tad sam nekako da će doći do ovoga, međutim, ovo me užasno šokiralo.
Dakle, ovo je jedan necivilizirani način, prizemni, na koji se gospodin Puljak htio obračunati sa mnom. Upravo za tu konferenciju sam vas htjela pitati. Rečeno je manje više da je bilo nužno da ova se suspendira zbog toga što ste pravilnik o upravljanju gradskim stanovima sami odlučili predložiti ili dati u javnu raspravu mimo procedure, mimo usuglašavanja sa gradonačelnikom, a sporan je ovaj dio gdje ste navodno htjeli da i kadrovske stanove se daju za socijalne slučajeve, odnosno za potrebe građana Splita kojima je to potrebno, da je to politička odluka koja nikad nije bila usuglašena, a koju ste vi samovoljno onda dali u javnost. Dakle, to apsolutno nije istina. Ja sam pročelnica bila, sad sam suspendirana. Dakle, i moj posao je da predlažem najbolja rješenja, obrazložena rješenja. Ja sam to i napravila. 5 dana prije suspenzije sam tražila sastanak sa svima i sa svim vladajućim vijećnicima da postignemo konsenzus oko toga. Rečeno mi je da nema vremena, da se nema vremena. Nakon toga sam 2 dana prije suspenzije poslala obrazloženi mail gospodinu Puljku i dogradonačelniku Kuzmaniću zašto je nužno da idemo u to. Dakle, to je bio detaljno obrazložen mail. Također sam spomenula da je prvi put preskočeno, odnosno zaobiđeno savjetovanje s javnosti i gradsko vijeće. Dakle, procedura je takva da nadležni ured, što sam dakle pročelnica upravnog odjela za gradsku imovinu sam bila ja, daje prijedloge. Dakle, nakon toga se ide na e-savjetovanje za taj akt. Na e-savjetovanju, dakle, građani ne smiju se zaobilaziti, daju svoje dakle, prijedloge i onda tek gradonačelnik dakle, može odlučiti da li će on taj akt staviti ili neće staviti na gradsko vijeće. Opet ponavljam, prvi put je preskočeno i gradsko vijeće i savjetovanje. Ja sam dakle, sve detaljno obrazložila i apsolutna neistina da sam ja izvršila udar na bilo koga. Ja sam samo postupala sukladno svojim nadležnostima i davala najbolje prijedloge, što je ostalo moj posao, zato sam dobivala plaću. Znači ali oni, oni očito takvu odluku i takav pravilnik nisu htjeli donijeti. Jesu li vam to rekli prije nego što ste vi organizirali sastanke sa gradskim vijećnicima i dali taj pravilnik u javnost? Jesu li vam rekli gospođa pročelnica, gospođa Žerek, mi to tako ne želimo, nemojte to tako raditi. Pravilnik nije dan u savjetovanje, nije izašao još nikakav prijedlog. Dakle, on je mene suspendirao samo na temelju toga što sam ja dala običan prijedlog. Evo, ja bih to tako zaključila, što je stvarno apsurdno, pogotovo da se jedna ovakva preskonferencija održava radi toga i da se govori da sam ja napravila napad na instituciju gradonačelnika. Dakle, ja mislim da se iza svega toga krije nešto drugo, a to je da su me se oni i htjeli riješiti. Naime, svi znaju i ja sam to i pismeno obrazložila da, zato je sasvim apsurdno da gospodin Puljak govori da sam ja političarka. Dakle, ja sam više puta odbila bilo kakve političke funkcije. Mislim da je stvar bila u tome da su me htjeli politički kupiti i da su mislili da ću eto sa nekakvim političkim tim funkcijama će se meni omogućiti da me se kontrolira, da ja dakle, ne radim svoj posao, da me se ušutkava na taj način. Dakle, ja imam sve dokumentirano, tako da ću se svakako žaliti službeničkom sudu. Žalit ću se ne radi sebe, nego radi svih onih lokalnih i državnih službenika koji žele raditi svoj posao bez upliva politike, jer ovdje ih tekako vidimo ko je politizirao. Dakle, politiziranje nije bilo na mojoj strani. Ali ono što želim reći je da svakako ovakav način postupanja gospodina Puljka podsjeća jako, u stvari isti je kao modus operandi onome što sam doživjela u državnim nekretninama. Apsolutno i evo, zna se tko najviše profitira od mog odlaska iz Splita.
Dakle, to je očito zalog nekakvog novog prijateljstva između gospodina Puljka i HDZ-a, čim je onda postupio tako. Jel? Gospodin Puljak odlučno demantira bilo kakvo povezivanje s HDZ-om. Znamo da je u javnosti stalno prisutna ona njegova teza ili Hrvatska ili HDZ. Ono što vas želim pitati, je li taj pravilnik i namjera koju ste imali, ideju koju ste imali, prijedlog koji ste dali, povezan sa slučajem Bojana Ivoševića, odnosno njegovog oca koji boravi u jednom takvom stanu? Gledajte, ja sam taj prijedlog dala na osnovu revizije. Imali smo jako veliki problem sa korištenjem, dakle sa smještajem najpotrebitijih ljudi sa liste prvenstva, odnosno socijalno najugroženijih. Bilo koji opći akt se donosi za veći broj ljudi, ne za jednu osobu, dakle za veći broj naših građana. Dakle, to je bilo gorući problem i goruće pitanje. 13 godina nije dodijeljen niti jedan socijalni stan. I nakon revizije ja sam utvrdila da mi jednostavno nemamo stanova, da je potrebno dakle nekako te ljude smjestiti, i to je bio moj obrazloženi prijedlog. Inzistiranje i spominjanje pojedinih imena smatram da samo upućuje na nejednako postupanje, i opet ću podsjetiti, dakle, akt se donosi radi većeg broja građana, a ne radi jedne posebne situacije. Dakle, bilo kakve takve. Što je stajalo iza toga, na to će morati odgovoriti gospodin Puljak, ali je činjenica da sam ja upozoravala je da je gospodin Ivošević prvi puta sudjelovao u donošenju pravilnika, dakle prema informacijama koje ja imam, koje su mi rečene, iz čega se svakako mora oduzeti, jer pravilnik se izuzeti, jer se pravilnik odnosi i na socijalne i na kadrovske stanove. Kao što znamo, socijalni stanovi se dodjeljuju putem javnog natječaja i temeljem dokumentacije, a kadrovski stanovi se dodjeljuju diskrecijskom ocjenom samoga gradonačelnika. Njegov otac je dobio prije 15 godina stan, međutim prijedlog nije išao zbog njegovog oca, nego upravo suprotno, da se smjeste svi najpotrebitiji dakle socijalni slučajevi u gradu, što je, kažem, opet bio gorući problem. Kada je riječ baš o ovim pojedinačnim slučajevima, gradonačelnik Puljak, između ostalog, zamjera vam, tako je javno rekao, što ste neke baš pojedinačne slučajeve, pa i slučaj pokojne novinarke i invalida koji koristi jedan od gradskih stanova, da ste vi baš u javnosti objavili njihove podatke, time prekršili GDPR, to vam se dakle stavlja na teret i u ovom službenom pokretanju suspenzije. To apsolutno nije istina, zato što se gospodin, dakle, koji je bio korisnik stana, prvi obratio i prvi izašao u medije, tako da prije toga samo tada je već, dakle, napravljen onaj intervju sa gospodinom, on je bio na naslovnici Slobodne Dalmacije. Dakle, tako da nisam ja ta koja je, dakle, prva uputila te podatke. Što se tiče toga, dakle, evo, meni je jedino indikativno to da se gospodin Puljak uopće nije oglasio o tom slučaju dok se nije stavio prijedlog o ukidanju kadrovskih stanova. Jel? Tad se prvi put oglasio i tad je odlučio me, dakle, evo, ekspresno ili ekspeditivno suspendirati. Jel? Opet ponavljam, žalit ću se službeničkom sudu. Smatram da je ovo apsolutno nezakonito. Imam želju vratiti se bar da kraja napravim taj registar dakle imovine koje su u uznapredovaloj fazi. I također moram reći da smo pripremili, odnosno bili smo zajedno, ja s kolegama sam pripremila 34 smještajne jedinice i stanova za te ljude sa liste prvenstva. I želim to uistinu do kraja i provesti, i evo, nadam se da će službenički sud odlučiti temeljem činjenica, a ne temeljem boli. Znači, vratili biste se unatoč tim lošim odnosima ako sud tako procijeni? Ne biste imali problema ponovno raditi u takvom okruženju? Pa, apsolutno, ako me vrati službenički dakle sud, ću tražiti drugčiji način postupanja, i opet ću tražiti ono što je na početku bilo dogovoreno, a bilo je dogovoreno, dakle, bez upliva politike, da se daju najbolji prijedlozi, da se daju prijedlozi koji su u interesu svih naših građana, a ne pojedinaca. Tako vam je gradonačelnik Puljak govorio kada ste se dogovarali oko onoga što ćete raditi u Banovini? Tako je bilo dogovoreno. Dakle, između ostalog, dakle, ja nisam došla u Split raditi za pojedince, a to sam i pokazala, nego sam došla raditi za sve građane Splita, i mislim da sam to i pokazala. Mislim da se puno stvari, dakle, pokrenulo.
Nažalost, evo, gospodin Puljak nije ni pitao o stanju u odjelu, nije me osobno nazvao, nije ni osobno priopćio svoju odluku, što smatram stvarno neprofesionalnim. Ne samo to, nego su pojedini članovi predsjedništva njegove stranke izašli sami s priopćenjima da su oni na stranačkoj Zoom konferenciji odlučili da će prekinuti suradnju sa mnom. Ja opet ponavljam, dakle, ja sam pročelnica koja je imenovana temeljem javnog natječaja. Ja nisam bila u nikakvoj suradnji sa strankom Centar. To smatram, dakle, ne znam uopće kako bi to nazvala, evo, da se izlazi s takvim priopćenjima. Jesu li vam nudili da uđete u stranku? Sudjelovali ste na onoj jednoj njihovoj konferenciji Opasne ideje, kako se zvao? Pa nudili su mi, da, gospodin Galešić mi je nudio svašta, međutim ja sam uvijek to odbila zato što želim raditi stručno, želim raditi bez upliva politike i mislim da ljudi i građani napokon trebaju vidjeti dakle rezultate, da to nije samo demagogija i nekakve prazne floskule da se uvodi red, nego da se dakle pomoću pojedinaca koji su stvarno stručni i koji žele raditi svoj posao pokaže da je napredak moguć. Ja stvarno mislim da sam to i pokazala. I samo zadnje pitanje, jeste li se čuli možda sa gospođom Dalijom Orešković? Puljak je poručio, vas dvije je nekako doveo u vezu, da si držite stranu, da možda zajedno nastavite dalje i zajedno donosite odluke što dalje u politici. Kakav je vaš komentar na to? Ja gospođu Orešković poznajem, međutim nisam se čula s njom. Ovo je, dakle, sasvim jedan drugi odnos. Gospođa Orešković je u stranci, ja sam bila pročelnica, odnosno još uvijek jesam, jel, do odluke konačne grada Splita i to su bila, dakle, opet ponavljam, ja nisam bila u suradnji sa strankom Centar, nego sam temeljem bila i još uvijek jesam pročelnica, evo, dok sud ne odluči. U svakom slučaju nastavljamo dalje pratiti ovaj slučaj. Gospođo Žerek, hvala što ste bili gošća Dnevnika N1 televizije i evo, odgovorili na neka pitanja koja proteklih dana su dosta prisutna u javnosti. Hvala vam lijepo. Hvala na poziv. Pohlepa je glavni razlog rasta cijena, složni su hrvatski sindikati. Iako godišnje stope inflacije padaju, cijene hrane i dalje nezaustavljivo rastu. Što može napraviti vlada kako bi obuzdala apetite trgovačkih lanaca? Smanjivala je PDV, limitirala cijene, prati kretanje cijena, no sve bez značajnijeg učinka. Za nas, evo, 50 eura, 49 eura. Preživjeti mjesec sa hrvatskom plaćom ili mirovinom za mnoge postaje nemoguća misija. Cijene po dućanima rastu bez ikakve kontrole. Oj, da primijetila, katastrofa, katastrofa. Sve što je bilo jedna kuna je jedan eur sada, evo, to vam je dovoljno. Nutella ovdje dođe, ne znam, 5 eura i 50, a u Njemačkoj je takva ista, nekih 4 eura i 70. Evo, čisto primjer. Recimo 20-30% nam je košarica skuplja nego što je bila prošle godine u ovo vrijeme. Kako zaustaviti rast cijena? Sindikati imaju prijedlog. Prestanite kupovati. Ono što se tu može napraviti, to je da građani počnu bojkotirati pojedine proizvođače, pojedine centre, pojedine robe, pa jedino dotle dok oni toliko puno kupuju, toliko puno traže, dotle ovi i dalje mogu dizati cijene. Država je limitirala pojedine cijene, a Ministarstvo gospodarstva pokrenulo je portal Kretanje cijena, no od njega nema prevelike koristi. Ranije vlada smanjivala PDV, od čega su profitirali samo trgovci. Vlada je sa svoje strane napravila maksimum. Na proizvođačima i na trgovačkim lancima je da apsorbiraju dio rasta cijena upravo nižim cijenama energenata. Država je u nekoliko navrata intervenirala u cijene upravo onih najosjetljivijih proizvoda i limitirala njihove cijene. I to se pokazalo dobro, međutim postoji granica do koje država može djelovati. Ukratko, vlada ne može ili neće ništa, a i HNB pere ruke, kažu sve to zbog sezone. I dalje rastu cijene usluga. Dobro znamo koliko je turizam važan u Hrvatskoj, postoji velika turistička potražnja i zapravo ono što vidimo u Hrvatskoj, vidimo i u nekim drugim zemljama koje također su snažne turističke destinacije. Ljudi bez obzira na cijene i dalje kupuju. Neki stručnjaci smatraju da se tajna krije u nekretninama i apartmanima. Tako da je paradoks, jedan od paradoksa u Hrvatskoj, da postoje bogati siromasi. Dakle, ljudi koji imaju relativno niske dohotke koje prikazuju, kao što su mirovine,
mirovine, a onda imaju nekoliko stanova koji iznajmljuju, pa onda to ne vidimo, jer jednostavno se to, i to je vrlo ozbiljan problem u Hrvatskoj. No još je ozbiljniji problem što se prosječni Hrvati ovakve cijene više ne mogu priuštiti. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. A više regulacije države mnogi zazivaju i kada su u pitanju kamatne stope. Građani nepravednim doživljavaju činjenicu da kamate na kredite osjetno rastu za razliku od kamata na depozite, odnosno štednju građana. Može li neko natjerati banke da građanima na njihove depozite plaćaju više? Naravno da ne. Likvidnost banaka je iznimno velika i vaš novac u ovom trenutku njima ne treba onoliko koliko biste vi poželjeli da im treba. Novac je također roba koju niko pa ni banka nije dužan kupiti po cijeni većoj od one koja mu odgovara ili kakvu tržište diktira. Vlada nema izravan utjecaj na monetarnu politiku. Naravno da komuniciramo sa Središnjom bankom, koliko bude bilo potrebe da Vlada može na neki način intervenirati i utjecati, to ćemo napraviti. Međutim, te tržišne silnice koje su vezane s monetarnom politiku ipak moramo prepustiti monetarnoj vlasti. A kome će prepustiti monetarna vlast? HNB je sad samo ekspozitura Europske središnje banke, koja pak diže kamatne stope kako bi obuzdala inflaciju širom eurozone. Ona dakle želi smanjiti potražnju za kreditima, otežati kreditiranje, a zato dakako nisu krive banke. U HNB-u ipak ističu rast kamata na kredite u Hrvatskoj ispod je europskog prosjeka, ali je tim više na samom dnu rast kamata na depozite. Ako govorimo o porastu profitabilnosti banaka, da, ona se dogodila. Dogodila se s jedne strane zbog toga što banke čuvaju svoju kamatnu maržu, ali isto tako i zbog okolnosti da zapravo sada Hrvatska narodna banka na višak likvidnosti koje banke prekonoćno deponiraju kod nas, zapravo obračunava tu depozitnu kamatnu stopu koja je prilično visoka, što onda ne samo da čuva profitabilnost banaka, nego ju privremeno i povećava. No, ako država ili regulator već nemaju izravne mogućnosti banke prisiliti na povećanje kamata na štednju građana, sasvim sigurno imaju pravo pod povećalo staviti nabujale prihode i profite. Ekonomist Ivan Lovrinčević već je za N1 ustvrdio da bi raspravu te analizu kamatnih marži banaka trebao zatražiti Sabor, a slično misle i neki saborski zastupnici. U prošloj godini imate prvi put da su ukupni bruto profiti veći u sumi nego što su ukupno isplaćene neto plaće u gospodarstvu. Ja sam pratio podatke zadnjih 20 godina, to nikada nije bio slučaj do prošle godine. Dakle, bankarski sektor sa negdje svega 20.000 zaposlenih je ostvario 5,5 milijardi kuna dobiti, što je, ja mislim, čak i rekordna brojka. Unatoč svim žalopojkama, očito je da banke nepopularno zvani porez na ekstra profit nije niti okrzno. Pa zašto ih onda ne bi po džepu opalili ponovno? Jedini način je preko poreza na dobit, kaže Grčić. Jedna vrsta bezobrazluka. Odnosi u raspodjeli između rada, radnika i kapitala s druge strane su toliko poremećeni da se realno treba očekivati određeni oblik državne intervencije. Što možemo očekivati u bližoj budućnosti? Čini se ništa od prave intervencije sve dok na horizontu ne bude stvarno obuzdavanje inflacije. Namjeravamo i objavljivati usporednu listu, znači informativnu listu kamatnih stopa na depozite banaka kako bi građani mogli bolje odabrati u kojoj banci će zapravo deponirati svoju ušteđevinu ne bi li ostvarili nešto višu kamatnu stopu. Kako je već rekao guverner HNB-a, ne kupujte tamo gdje je skupo. A ako su supermarketi usklađeni, onda je to pitanje za Agenciju za zaštitu tržišnog natjecanja. Vrijedi li onda i poruka, ne bankarite s onim koji vas više dere? Koliko će informativne liste kamatnih stopa na depozite pomoći, ako i banke u pravilu djeluju vrlo usklađeno? Postoje li to onda konačno pitanje za regulatora? Ivan Hrstić, N1, Zagreb. Nakon testne faze koja je pokazala brojne nedostatke, od sutra u ponoć napokon će građani diljem Hrvatske moći dobiti obavijest putem sustava za rano upozoravanje i upravljanje krizama SRUK. MUP je predstavio i pravilnik koji definira tko će i kada poslati zahtjev za slanje upozorenja putem ovog sustava u koji je uloženo 8,3 milijuna eura.
znamo ako smo na... Poplave, potresi, požari, ali i ostale opasne situacije, pa i nevrijeme više ne bi smjelo šokirati građane. Nakon testiranja, sustav za rano upozoravanje i upravljanje krizama SRUK dobio je zeleno svjetlo, pa građani od sutra u ponoć mogu očekivati SMS poruku o tome kada i kako trebaju postupati u opasnim situacijama. Se govorili prije 15 dana sutra, pa ništa od toga. Pa u svakom slučaju je dobro, ali trebalo već to biti. Živi bili pa vidjeli, je li tako? Eto, samo to ću reći. Jel biste možda nekako drugačije reagirali da je to bilo u ovoj oluji koja je nedavno zahvatila Zagreb? Pa, mnogi bi drugačije reagirali zato što bi bili unaprijed obaviješteni. Ovako je to zakazalo malo, previše. Kako bi sve funkcioniralo kako treba, sastavljen je pravilnik kojim se jasno definiralo tko i kada će poslati zahtjev operativnom centru Ravnateljstva civilne zaštite koji šalju upozorenja putem ovog sustava. Ako se radi o elementarnim nepogodama, onda to je ravnatelj Državnog hidrometeorološkog zavoda ili osoba koju on ovlasti. Ako se radi pak od ugroza koje su uzrokovane požarima, onda je to glavni vatrogasni zapovjednik ili osoba koju on ovlasti. A ako se radi ugroza od poplava, onda je to glavni rukovoditelj obrane od poplava ili također osoba koju on ovlasti. A u slučaju terorističkog ili drugog sigurnosnog napada, zahtjev za upozorenje slao bi glavni ravnatelj policije, pa i Ministarstvo obrane u slučaju oružanog napada. Podnošenje i slanje zahtjeva ne bi trebalo trajati više od 10 minuta, a cilj je da svi građani budu obavišteni na vrijeme i do 2 sata prije opasnosti, i to putem dva sustava slanja poruka, SMS ili naprednijeg cell broadcasting sustava, koji šalje obavijesti u svega nekoliko sekundi. Ako gledamo najgori mogući slučaj, znači SMS poruka u gradu Zagrebu, gdje imate preko milion pretplatnika, znači negdje potrebno 45 minuta za poruka do zadnjeg korisnika u gradu Zagrebu. I očekujemo do kraja godine, znači u rujnu, kad Apple i Google spuste, znači, svoje update na mobilne uređaje, da će nekih 60% mobilnih uređaja u Hrvatskoj biti sposobno za zaprimiti cell broadcast poruku. Međutim, ne znači da je svaka potencijalna opasnost razlog za slanje poruke upozorenja. Crveni alarm nije automatski da se šalje poruka, nego jedino kada to u Državnom hidrometeorološkom zavodu zaključuje da je ugroza veće vrste i da je opasna i ozbiljna, ravnatelj donese takvu odluku, onda se upotrebljava SRUK, odnosno šalju se poruke. A baš te poruke neki građani u testnoj fazi nisu niti dobili, dok su drugi dobili i više nego je to bilo potrebno. Niti jedan sustav nije savršen, pa ni ovaj. Međutim, tad, kad je bilo testno slanje poruka, poslano je 5 milijuna poruka na domaće i strane brojeve u vrlo kratkom vremenu i to je bio izazov i za sustave telekomunikacijskih operatora i za ovaj sustav. To je bio svojevrsni stres test na temelju kojeg smo svi skupa učili što su pogreške i do sad ih ispravljali u suradnji s telekom operatorima. Tako da ja očekujem da takvi pogrešaka će biti minimalno ili ih uopće neće biti. Stres test za koji se građani nadaju da će im na vrijeme pomoći u prevenciji budućih opasnosti, ali i šteta kojih samo od nevremena imaju i previše. Nataša Vidaković, N1, Zagreb. Hrvatska sigurna zemlja. U većini slučajeva da. Tako se mahom osjećaju i stanovnici i milijuni gostiju koji se ljeti odmaraju u Hrvatskoj. Međutim, prijevara ima. Na što posebno treba paziti, istražila je Tea Mihanović. Jedan od glavnih aduta kojima se promovira turizam u Hrvatskoj je sigurnost. A turisti, barem oni koje smo sreli u Opatiji, tu sigurnost većinom osjećaju. Do you feel safe in Croatia? Da, rekla bi jako sigurno se osjećamo. Živimo u New Yorku, ja, ovo je moj muž, this is my husband, George. Hello, she how says, are you? Do you feel safe here? Yeah, I feel safe. So where are you from? From Scotland. Oh, and do you feel safe in Croatia as a tourist? Yes, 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 I'm very safe here. Yeah. In comparison to Scotland? It's the same safe, yeah. Mostly, yes. And mostly refers to, have you ever felt differently? We were followed by a man last night, so that was pretty uncomfortable, but it was okay. But that also happens in Austria, so it's not much different to it. Ipak, prošlog je tjedna njemačka policija upozorila građane da budu oprezni kada rezerviraju smještaj u Hrvatskoj preko internetskih stranica, jer bi mogli biti prevareni. Zato policija apelira na građane da pripaze prilikom online kupovine. Apeliramo na građane da prilikom bukiranja online smještaja svakako vode računa o tome tko se nalazi s druge strane, odnosno s kim razgovaraju, bilo putem
SMS-a, putem nekakvih aplikacija, putem mobitela ili elektronske pošte, svakako da svoje osobne podatke ne daju kao ni bankovne kartice nekome, ne, odnosno nepoznatoj osobi, prije nego provjere, dakle, o kome se radi, da li je riječ o pravnoj ili fizičkoj osobi, odnosno s kim razgovaraju. Iz policije nam kažu kako online prijevare u Hrvatskoj nisu česta pojava. Turisti se najviše trebaju paziti sitnih krađa. Ovim putem pozivamo građane da prilikom dolaska na plažu, ako dolaze svojim osobnim vozilom, da vozilo zaključaju, da vrijedne stvari ne ostavljaju u vozilu, da zaključaju naravno i prozore. Ako dolaze biciklom, da je, znači, privežu na ogradu ili neko bližnje mjesto da je spriječe krađu bicikla. Također prilikom dolaska na plažu da ne ostavljaju svoje predmete van nadzora, da ne nose vrijedne predmete na plažu. Osim policije i turistička se zajednica trudi upozoriti goste na opasnosti kako bi im odmor na Jadranu protekao bez neželjenih problema. Mi na razne načine nastojimo informirati turiste da se svakako zaštite od krađa na plažama, u automobilima, u apartmanima, i koristimo tim putem različita sredstva informiranja, od kojih je jedan led ekran u našem turističkom informativnom centru na glavnoj riječkoj šetnici Korzu, u kojem zapravo u suradnji sa policijom već godinama pripremamo jednu prezentaciju koje nastojimo turiste upozoriti na sve opasnosti kako bi se zaštitili i proveli sigurno svoj boravak u destinaciji, kako u Rijeci, tako i u Hrvatskoj. Jer dok se jedni odmaraju, drugi smišljaju kako se okoristiti tuđom nepažnjom. Teja Mihanović, N1, Opatija. Državni hidrometeorološki zavod i Ravnateljstvo civilne zaštite upozoravaju na mogućnost obilne oborine sutra. Na mjestima je moguće i olujno nevrijeme. Grad Karlovac već se priprema za moguće poplave. Detalje donosi Teja Blažević. Lijepi pozdrav poštovani gledatelji. Kratko smo predahnuli od oborine, no stižu nam nove neprilike. Meto Alarm, sustav Državnog hidrometeorološkog zavoda, kao što možete vidjeti, na visokom je stupnju, i to za zagrebačku, karlovačku, gospićku regiju i isto tako riječko područje, gdje lokalno može pasti i do 100 mm kiše. U takvim okolnostima treba upozoravaju to hidrolozi Državnog hidrometeorološkog zavoda na mogućnost bujičnih i urbanih poplava. Oni prognoziraju isto tako i značajan porast vodostaja rijeka Mure, Drave i Save, njezinih gornjih pritoka, ali na području sjevernog Jadrana, gdje bi onda idućih dana mogle biti proglašene i značajne mjere obrane od poplava. U svakom slučaju pomno ćemo zbrajati sve te litre kiše. U noći već može biti lokalno izraženijih pljuskova popraćenih pa i jačom grmljavinskom aktivnošću na području sjevernog Jadrana, isto tako u Goriju, a onda sutra i u središnjim predjelima unutrašnjosti prema večeri će se širiti, intenzivirati oborina i istočnije, isto tako na području Dalmacije. Lokalno je moguće i izraženije nevrijeme, pritom naravno može biti i onih snažnih naleta vjetra sjevernog smjera koji može doseći na udare i olujan intenzitet. Što se obale Jadrana tiče, vidimo i dalje dominantno umjereno do jako jugo će na moru puhati na sjevernom dijelu popodne u okretanju na sjeverozapadnjak i sjeverac. Sve to skupa naravno utjecat će i na temperature. Što se vrijednosti tiče, tijekom nadolazeće noći i jutra bit će od 17 do 21 temperature na kontinentu, na moru naravno više od 21 pa i do 25-26 na području Dalmacije. Sutra već nešto malo niže temperature, osobito u zapadnoj unutrašnjosti, osobito u gorskim predjelima, gdje će biti od 25 do 29 više temperature na istoku i u Dalmaciji, gdje će se ipak nešto kasnije osjetiti to osvježenje, tako da će i sutra temperature još biti visoke od 30 do 34. Pred nama je jedna, dakle, nagla izraženija promjena vremena koja će nakratko odnijeti ljeto iz naših krajeva, no ljeto će se vrlo brzo vratiti. Vidimo već u novom tjednu nam ponovno slijede sunčani i sve topliji dani, pa će ponovno biti vruće, pa i vrlo vruće. Slično vrijedi i za obalu Jadrana. I ovdje, dakle, počevši od sutra ulazimo u nešto nestabilnije, dosta kišovito razdoblje, lokalno uz nevere, a onda vidimo i ovdje u novom tjednu ponovno stabilnije, sunčanije i toplije.
S prognozom smo stigli do kraja dnevnika. Želim vam ugodan nastavak večeri i naravno, ako ste nešto propustili, svakako pogledajte na našem portalu n1info.hr i potražite na društvenim mrežama N1 televizije profilima N1 Hrvatska. Doviđenja.